Covid potvrde od sutra obvezne u svim javnim i državnim službama. Donosimo koliko će grad Dubrovnik koštati tjedna testiranja i hoće li biti dodatnih punktova. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 1135 novih slučajeva zaraze koronom, a u županiji 5. Zaplesali smo u Tupu, u prostoru kulturnog centra Jadran uči se argentinski tango. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Od sutra na snazi nova mjera. Prilikom dolaska na posao, svi javni i državni zaposlenici, kao i oni u tijelima na lokalnoj razini, morat će predočiti EU digitalnu potvrdu. Za one koji nisu cijepljeni ili preboljeli COVID, uvodi se sigurnosna mjera obveznog testiranja na koronavirus. Kako će se javne službe u Dubrovniku organizirati, zna Ivana Smilović. Sutra je dan D za javne i državne zaposlenike. Svi će morati imati COVID potvrde da bi obavljali svoj posao. Za grad Dubrovnik, čih je 68% zaposlenika cijepljeno, plaćanje testiranja onih koji nisu predstavlja nepredviđeni trošak. A takvih je zaposlenika, uzevši u obzir one koji su preboljeli COVID ili se iz zdravstvenih razloga ne mogu cijepiti, oko 14%. Tjedni trošak će biti nešto više od 12.000 kuna, samo za grad Dubrovnik, odnosno gradsku upravu. Plus na to ide trošak za vrtiće i plus na to ide trošak za naše javne ustanove. Negdje u grubo trošak bi trebao iznositi oko 45.000 kuna tjedno. Dakle, kad to multipliciramo sa mjesecima, odnosno tjednima koji su pred nama do kraja godine, jer ova odluka se primjenjuje do kraja godine, dođemo do grubog izračuna od gotovo 300.000 kuna. U gradu Dubrovniku u svakom upravnom odjelu bit će zadužena jedna osoba za provjeru COVID potvrda, ne samo za zaposlenike, već i za posjetitelje. Gradonačelnik je dodao kako u isto vrijeme dok velika novčana sredstva idu na testiranje, ima upite vezane za božićnice. Uistinu su nas ljudi koji se nisu cijepili, to mi je žao reći, ali moram reći, doveli u jedan nezahvalan položaj gdje moramo svi mi financirati nečije odluku da se ne cijepi. A u županiji slična situacija. Cijepljeno je 70% djelatnika ili imaju dokaz o preboljenju. 10% ih je primilo prvu dozu, dok ih se 20% nije cijepilo i morat će se testirati. Kontrola zaposlenika i posjetitelja ovisi o odjelima. Znamo da Dubrovačko-neretvanska županija ima svoje izmještene urede ispostave po cijeloj županiji, tako da će to ovisiti o svakoj toj sredini. Dakle, ili će za to biti zaduženi u većim zgradama zaštitarske službe i portiri, a ovim manjim ispostavama pročelnici će zadužiti pojedine djelatnike tih upravnih odjela. Djelatnici će sami plaćati testiranje, ali će kasnije od poslodavca tražiti refundaciju. A jednaka pravila vrijedit će i za zaposlenike škola, što će nekima biti veći, a nekima manji problem. Što se tiče osnovne škole Marina Getaldića, mi imamo stvarno visoku procijepljenost još od ovoga ljeta, odnosno već i s trećom dozom booster dosta ljudi cijepljeno. Negdje oko 90% djelatnika, dakle uključivo i administrativno-tehničko osoblje, je procijepljeno. COVID potvrde morat će imati roditelji koji dolaze na informacije ili roditeljske sastanke ukoliko nisu online. Za razliku od djelatnika škole, oni će ih sami morati platiti. Pitanje je koliko će dugo ova situacija koja opterećuje državne, županijske i gradske blagajne, ali i novčanike građana, trajati. Jedan od rokova koji se spominje je 4. siječnja, kada bi, ukoliko se situacija ne popravi, COVID potvrde mogle vrijediti isključivo za one koji su se cijepili. S novim mjerama sigurno će porasti i interes za testiranjem. Postavlja se pitanje ima li dovoljno punktova te može li se testiranje obaviti u ljekarnama kao što je to slučaj s cijepljenjem u nekim ljekarnama. Pomalo postaje jasno kako će većina građana, ako žele nastaviti normalno funkcionirati, morati nabaviti COVID potvrdu. One koji nisu preboljeli koronu i nisu se cijepili, tako čeka testiranje. A što se tiče toga, kako doznajemo, dobro smo pokriveni. Mi u Dubrovačko-neretvanskoj županiji imamo dosta dobro pokriveno testiranje. Znamo da to između ostalog vršu i zdravstvene ustanove kojima je Dubrovačko-neretvanska županija osnivač. Mi smo naravno i u komunikaciji s njima. Trenutno nećemo osnivati nekakve dodatne punktove, međutim i u suradnji sa pogotovo većim poslodavcima će se organizirati pojedini termini za te djelatnike.
Ipak postoje alternative, iskače i pokoji privatni punkt za testiranje, a i neke ljekarne nude testiranje, no baš kao što je to slučaj s cijepljenjem, nisu sve ljekarne jednako opremljene. Znači, u nekim ljekarnama se provode, međutim u našim ljekarnama ne, jer nemamo osnovne tehničke uvjete koje bi zadovoljili da bi se moglo vršiti testiranje. Znači, na stranicama komore je propisano da to mora biti posebna prostorija ili da se to radi ispred ljekarne, da imate, ne znam, stol, stolicu, da imate, da vi kao osoba koja testira imate, znači obučeni ste isto kao što su i na ovim punktovima od zaštitnog odijela, rukavica, maske i vizire. Sve iza svakog testa treba čekati jedno od 15 minuta do pola sata da bi bio rezultat. Znači, tu je vrijeme koje isto igra ulogu. Taj uzorak poslije se baca u poseban otpad kojega opet ovlaštene tvrtke uzimaju. Naša ta oprema eventualno isto tako ide sa posebnim zbrinjavanjem. Tako da tu ima dosta toga što mi ne možemo zadovoljiti. Najveći problem je i kadar kojeg je malo. Testiranje u svim ljekarnama je, kako doznajemo, teoretski moguće, no moraju zadovoljiti posebne uvjete, a to je za sada teško. No čini se kako će još neko vrijeme svi kojima su COVID potvrde prijeko potrebne svoj dokument dobiti na vrijeme. Prosvjed protiv uvođenja COVID potvrda u javne i državne službe nastavio se za vikend. Prosvjed je sva 4 dana počinjao u 18 sati, a okupljao je nekoliko stotina sudionika. Od Pila do gradske vijećnice sudionici su nosili lampione, svijeće, natpise, a ispred vijećnice građani su izražavali svoja negodovanja prema trenutnim mjerama i COVID potvrdama. Mija Josipović. Uz himnu slobodi i govore građana obilježila su se 4 dana prosvjeda protiv uvođenja COVID potvrda u javne i državne službe. Smatram da ljudi trebaju biti koji proizvode to cjepivo kazneno odgovorni ako nešto pođe po zlu, jer ovo još nije dovoljno istraženo. Ako ti ljudi koji nas tjeraju da se cijepimo uzimaju sebi za pravo reći da će to 100% biti sigurno, a ne znaju ništa o tome, onda i ja i svi ovi ljudi uzimamo sebi za pravo misli da možda neće biti sve u redu. Tu sam prvenstveno zbog napada na osnovne ljudske slobode. Nemam nikakav stav je li bolest postoji, ne postoji, kako je cijepljen, što je cijepljen. Nisam stručan, uopće niti sam istraživao, ali smatram da zdrave ljude ne treba siliti na nešto što oni zaista ne žele. Pitanje je, evo, dokad će sve ovo trajati, ne osporavamo postojanje virusa, virus definitivno postoji, predstavlja opasnost za određene skupine ljudi, ali definitivno nametanje, pooštravanje mjera, prisiljavanje ljudi na cijepljenje, mislim evo, da to stvarno nije rješenje. I u nedjelju, uz nešto manji broj okupljenih, sudionici su nastavili sa govorima i skandiranjima. Samo uporni ljudi uspijevaju, ali svakako, bez obzira koji ishod bio, ako čovjek ne pokuša, neće ništa ni uspjeti. Zato treba uvijek pokušava, sebi onda ne može ništa prigovoriti. Tako bi ja poručila svim građanima, ljudima za sve ono što misle da se treba boriti, da se bore, pa sutra sebi neće ništa prigovoriti. A mi se ovdje ne borimo za sebe, nego za sve ljude, i cijepljene i necijepljene. Ravnodušni na prosvjed nisu ostali ni oni najmlađi, koji su uz pristanak roditelja izrazili svoja stajališta. I ovdje sam da svima lijepo kažem, svim političarima koji nas žele pretvoriti u ovce, da se ja neću cijepi, pa makar me iz škole izbacili. Ako smo mi ovce, oni su čobani. Pa protiv COVID potvrda jesam, ali mislim da protiv cijepljenja nikako. Mislim, poznajem puno ljudi koji su umeli, to je sve teško sam to prihvatio. Još se cijepi, jer meni je ove korone dosta, moram nositi masku, davim se. I to je strašno nešto. Prosvjedi protiv uvođenja COVID potvrda okupili su građane diljem Hrvatske, pa su se tako posljednjih dana prosvjedi održavali i u Splitu, Zagrebu, Zadru i drugim hrvatskim gradovima. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 1135 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva danas ukupno 34.062.
Među njima je 2338 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 287 pacijenata, preminulo je 55 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 5 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Riječ je o 4 osobe iz Dubrovnika i jednoj iz Župe Dubrovačke. Izliječeno je 60 osoba. U posljednja 24 sata obrađeno je 65 uzoraka. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 57 osoba pozitivnih na koronavirus. 8 pacijenata zahtjeva intenzivnu skrb te su na respiratoru. U samoizolaciji je 1586 osoba, a u posljednja 24 sata zabilježeno je jedno kršenje mjere samoizolacije. Zbog povećanog interesa građana za cijepljenjem, ovog tjedna punkt za cijepljenje organizirat će se u sportskoj dvorani u Gospinom polju. Cijepljenje će biti utorak 16. studenog od 8 do 12 sati, srijedu 17. studenog od 8 do 12 i od 14 do 18, u petak 19. studenog od 8 do 12 sati. Zbog pogoršane epidemiološke situacije i velike zainteresiranosti hrvatskih građana za cijepljenjem, navedenim danima neće biti cijepljenja stranaca. Zainteresirani hrvatski državljani mogu se cijepiti prvom dozom i booster dozom, koji mogu primiti sve osobe kojima je proteklo 6 mjeseci od primanja druge doze cjepiva. Na raspolaganju će biti cjepiva Pfizer, Johnson & Johnson i Moderna. Mole se sve osobe koje dolaze na cijepljenje da sa sobom ponesu bočicu vode. Stroge mjere za necijepljene od danas su krenule u Austriji. Provjerili smo kakvog su mišljenja građani te kako bi reagirali da se austrijskim primjerom povede u Hrvatsku. Diljem Europe uvode se različite mjere protiv COVID-19. Austrija je tako uvela lockdown za necijepljene. Iznimka su oni koji moraju otići na posao, kod doktora ili po živežne namirnice. Takva odluka na snazi će biti 10 dana. Mislim da je to katastrofa. To je oduzimanje slobode samo tako. Ja ne znam što njima. Mislim, ja jesam da se ljudi cijepe, ali dobrovoljno. I jesam da se potiče nekako, ali ne na ovakav način. To je oduzimanje slobode. Mislim da je odluka budalasta, da oni još ne znaju o čemu se radi. Pa činu što go hoće. Ja sam osoba koja je naučila veza konja tamo gdje gospodar reče. A ja osobno mislim da će biti sve jako dobro. Ovakvu praksu mnogi ne bi željeli doživjeti i u Hrvatskoj. Grozno, ne znam. Mislim, ja sam samo jedan kap, ali svi bi se trebali pobuniti, jer oni nama oduzimaju slobodu. Što će COVID potvrdu? Pa evo, sad u Izraelu se cijepilo 80% pučanstva. Sad hoće cijepiti djecu od 5 do 11 godina. A što ćemo onda, kad svih cijepimo? Što će onda biti? Niko to ne kaže. A mene neće to dirnu. Što god odluče, ja ću se ponašati u skladu s tim. Nema vam ja snage, bori se protiv budala. Negativno gledam, da. Jednostavno, mislim da to nema smisla. Da treba inzistirati na puno jednostavnijim mjerama kojih se moramo svi strogo pridržavati i da bi to bilo osnov svega. Ja sam necijepljena inače. Nisam antivakser, ali kao dosta ljudi u ovoj državi smatram da je to cjepivo još uvijek eksperimentalno. Iako nitko sa sigurnošću ne može reći kakav scenarij čeka Hrvatsku, uvođenje ovakvih epidemioloških mjera na sreću nije opcija. U proteklom tjednu na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježene su dvije prometne nesreće s ozlijeđenim osobama u kojima su dvije osobe teže ozlijeđene, dok lakše ozlijeđenih osoba nije bilo. S materijalnom štetom zabilježene su tri prometne nesreće. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 309 represivnih mjera. Najveća koncentracija alkohola od 1,64 promila izmjerena je u večernjim satima 14. studenog 37-godišnjaku. On je s osobnim vozilom dubrovačkih registarskih oznaka zaustavljen prilikom redovne kontrole prometa u Pločama na državnoj cesti D8. Vozač je isključen iz prometa, a tom prilikom
prilikom je utvrđeno i kako kod sebe nije imao vozačku dozvolu. Vozač je prekršajno sankcioniran novčanom kaznom od 10.800 kuna i tromjesečnom zabranom upravljanja vozilima B kategorije, što je ujedno i najveća novčana kazna u proteklom tjednu. Libertas televizija doznala je kako će područje Tupa zahvatiti izmjene i dopune GUP-a kojima bi ovaj kompleks dobio i društveno javnu namjenu. Svakako ova vijest naišla je na odobravanje korisnika prostora koji smatraju, baš kao i mnogi građani, kako je ovako mjesto i njegov sadržaj prijeko potreban gradu. U seriji priloga koju radi naša Bruna Papić predstavljamo vam sve one koji djeluju u prostorima Tupa. U Tupovom moru kreativaca doplesali smo do njih. Ima nas dovoljno da se motiviramo, da se nalazimo i plešemo zajedno i održavamo neku svoju vještinu i interes za tango. Donijeli su dašak argentinskog duha u grad i s osmijehom ga prenose na sve zainteresirane. Kažu, kad vam jednom uđe pod kožu, nemoguće ga se riješiti. Tango na mala vrata donosi jednu, rekla bih, čak i duhovnu dimenziju. Tango se pleše u prostoriji Kulturnog centra Jadran, ekipe koju ste već imali priliku upoznati u našoj seriji o Tupu. Pandemija je utjecala i na plesače, pa su često mijenjali prostore. Mi smo ostali bez prostora. Prije smo radili u obrtničkoj školi na Montovjerni. I nije se smjelo u školu više i kako sam ja poznao vlasnika tu ovog prostora, ja sam ga pitao možemo li, on je velikodušno ponudio pomoć i to je tako započelo. I zato su, kao i ostali korisnici, zadovoljni inicijativom grada za kupnjom Tupovih prostora. Tako da, bez ovog prostora bi teško. Teško bi se snalazili, inače smo mala grupa i nije tu jako puno polaznika, a prostori su skupi. Povezanost dviju duša koja premošćuje glazbu ili pokret, tako opisuju tango. Taj odnos između partnera u tangu je toliko kompleksan kao u stvarnom životu. Tako da kroz tango možemo rast na mnogim poljima, ne samo u plesu. Možemo početi doživljavati i svoje životne partnere na drugi način. Bilo da se radi o uličnom tangu, velom mistu, istinitim lažima ili nekoj plesnoj emisiji, tango je često dio filmske, glazbene i opće kulture mnogih građana. Ipak, brojni zaziru od upisa u plesnu školu, misleći kako ne posjeduju talent ili jednostavno nemaju uho za glazbu. Jer ima ispočetka i frustracija i nekih, čini nam se da nigdje ne idemo i da ništa ne postižemo, ali u principu se puno postiže, mi idemo, vježbamo, uporni smo, znači ponavljamo uvijek neke slične stvari iz početka. To može biti baš izazovno, ali čovjek koji ustraje u tome i uporan bude, kao i u svemu, ponavljanje je majka znanja. Nemoguće je izbjeći vrtlog kreative koji vas povuče čim kročite u jednu od prostorija u Tupu u kojima djeluju brojne udruge. Zato ćemo vas i dalje voditi kroz ovo putovanje. Nemojte propustiti pogledati što se sve krije iza vrata nekadašnje tvornice. U emisiji Na dnevnoj bazi danas ćemo o lijepim stvarima. Naše gošće su Paola Dražić-Zekić i Sanja Dražić, koje govore o djeci, glazbi kao terapiji, ali i mogućim dječjim nastupima u vrijeme blagdana. A ove godine nadamo se da će ipak doći do pjesme, do nastupa, do druženja, do one divne, neopisive atmosfere kad se kalendari sastanu različitog uzrasta i kad svi zajedno onako ushićeni nešto naučimo i nešto ponovimo. Besplatna tura Zlatno doba Dubrovnika održala se u subotu, gdje se po gradu điravalo, zna Mija Josipović. Tematsko vođenje Zlatno doba Dubrovnika započelo je na Pilama, odakle se krenulo u obilazak važnih mjesta koja su obilježila upravo to Zlatno doba Držićeva vremena. Naglasak je bio i na samim povijesnim zbivanjima u Dubrovniku. Ovo je zapravo jedan nastavak priče Držićevog vremena, stoljeća u kojem je on živio, raznih aspekata, tako da ova tematska tura Zlatno doba Dubrovnika, u njoj sam nastojala obuhvatiti nešto što do sad nisam.
Ovo je već peta godina ovakve tematske ture, a odaziva i nakon 5 godina ne nedostaje. Tako da ja se nadam da će našoj publici, koja evo vidim željna ovakvih događanja, nadam se da će biti zanimljivo i da će ovo opet biti jedan dodatni sadržaj koji će nam upotpuniti zimski period. Uz pratnju vodičice, posjetitelji su se zaustavljali na poljani Paskoja Miličevića, na Stradunu, ispred Luže, pred dvorom u Staroj gradskoj luci, ispred katedrale, u Štrosmajerovoj ulici, a tura se završila ispred doma Marina Držića. Nakon više od sat i pol vremena, posjetitelji su bili oduševljeni i vodičicom i turom. Mora niti što sam već rekao, sam najstarija. Puno toga znam, ali puno toga svaki put naučim od ove gospođe koja nas vodi, neku sitnicu, ali novitat. Izvanredno, mislim, za pohvaliti je. I sve sam sretna što mi u gradu imamo ovako čajade, ko što je ona, da najvjerojatnije turistima lako za nos iz grada. Zna ovako spjegat i osjetiš dušu ovoga grada što je negdje bio, a ja mislim valjda će biti opet. Sljedeća tura predviđena je za subotu 27. studenog. Ako odaziv i dalje bude dobar i tijekom zimskih mjeseci nastavit će se tematsko vođenje. Sport. Hrvatska nogometna reprezentacija se pobjedom nad Rusijom od 1-0 plasirala na svjetsko nogometno prvenstvo koje će se 2022. održati u Kataru. Utakmicu je na kišnom poljudu pratilo preko 30.000 gledatelja, među kojima i mnogi Dubrovčani. Cijeli spektakl započeo je kortejom sa Splitske rive prema poljudu. Evo kako je to izgledalo. Cijeli video prilog iz Splita pogledajte večeras u 21 sat u sportskoj emisiji Južna tribina. A Atletski klub Dubrovnik započeo je sa školom atletike na području Konavala, točnije na Grudi. Tamo se treninzi za one najmlađe od sada održavaju 2 puta tjedno. Radi se o školi atletike koja je za djecu od 3 do 13 godina. U stvari mi ih učimo osnovama atletike i to je nekako bazni sport i svako ko se želi baviti sportom bi trebao proći kroz takvu jednu školu atletike. Ja bih rekla da je interes dosta velik. Mislim, primamo mi i dalje nove članove. Evo, već smo napravili drugi trening. Mislim da dolazi sve više i više djece i da je ovo uistinu prilika da se i ovaj dio županije upozna sa ovom atletikom koja je prekrasna. A sada je vrijeme i za servisne informacije. Libertas Info. Zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži u srijedu 17. studenog, ukoliko vremenske prilike dozvole, doći će do prekida struje u Čibači u vremenskom razdoblju od 8 do 15 sati u ulici Put dr. Ante Starčevića od kućnog broja 161 do kućnog broja 177. Gradski kotar Ploče iza grada poziva na drugi otvoreni sastanak Vijeća za prevenciju kriminaliteta u prostorima Art radionice Lazareti 10. lađa danas s početkom u 18 sati. S obzirom da će se ovaj put sastanak održati u zatvorenom prostoru, mole iz gradskog kotara da se prisutni pridržavaju važećih epidemioloških mjera. S obzirom na povećanje broja zaraženih u gradu Dubrovniku i ograničen broj mjesta, potiču da za svoje uže susjedstvo se odabere jedan predstavnik koji će sudjelovati, a sastanak će se također prenositi i online na stranici ovog eventa. Dežurna ljekarna je kod zvonika.
Veliki skok vrijednosti dolara najavljuje više kamate već iduće ljeto, više u poslovnim minutama. Vrijednost američkog dolara prošli je tjedan skočila na najvišu vrijednost u posljednjih 20 mjeseci, reagirajući tako na podatak da se inflacija u SAD-u popela na najvišu razinu u posljednja 3 desetljeća. Ipak valutni analitičari smatraju da u kratkom roku slijedi slabljenje američke valute, jer nema naznaka da bi se golemi fiskalni poticaji tako skoro mogli smanjiti. Tečaj eura prema dolaru četvrtak je iznosio 1,14 dolara, što je najniža vrijednost evropske valute od srpnja 2020. Prema košarici valuta, dolarov je indeks također na najvišoj razini od lanjskog srpnja, dosegnuvši 95,02 boda. Inozemni analitičari ističu kako je u pozadini recentnog skoka američke valute oštar porast prinosa na američke državne obveznice, uključujući u 30-godišnju obveznicu čiji je prinos prešao 1,5%. A to je pak rezultat objave u srijedu da se stopa inflacija u listopadu popela na 6,2%, što je nezabilježeno u posljednjih 30 godina. Maloljetni Južnokoreanci već 10 godina ne mogu igrati online igre u noćnim satima. Sada se čini kako će ovom zakonu uskoro doći kraj. Libertas hashtag. Maloljetni južnokorejski obožavatelji online igara oduševljeni su najavom da će im u siječnju biti ukinuta kontroverzna zabrana igranja noću. Zabrana je uvedena prije 10 godina, a svrha joj je bila smanjiti ovisnost djece o videoigrama. Ukida se amandmanom na zakon o zaštiti mladih. Ukidanje zabrane planira se već dulje vrijeme jer je bilo sve više sumnji u njezinu učinkovitost. Zabrana je izazvala i paradoksalne situacije, primjerice popularna igra za djecu stariju od 7 godina koja potiče kreativnost Minecraft, bila je dostupna jedino odraslima. Kritičari zabrane također su tvrdili da demonizira gaming kulturu, a pritom ne donosi rezultate u borbi protiv ovisnosti o igrama. Posljednjih je godina u Južnoj Koreji, kao i u brojnim drugim državama, zamijećen golem porast popularnosti mobilnih igara kojima mladi mogu pristupiti online u noćnim satima. Zabrana je ciljala djecu mlađu od 16 godina, koja nisu smjela pristupiti online igricama između ponoći i 6 ujutro, dok su gaming tvrtkama prijetile pozamašne kazne. Unatoč ukidanju zabrane, ovo ne znači da su maloljetni gejmeri potpuno slobodni. Pomoću sustava takozvanog dopuštenog izbora, roditelji djeca moći će sami odrediti koliko će i što igrati, a njihov će izbor blagosloviti Zaklada za gaming kulturu koja je povezana s Ministarstvom kulture. Vrijeme sutra i dalje promjenjivo. Vremenska prognoza. Na Jadranu promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, ponegdje i uz malo kiše, glavninom na otocima i otvorenom moru. Puhat će umjereno i jaka bura, na jugu poslijepodne prolazno istočnjak i jugo. Najviša dnevna temperatura zraka između 16 i 21 Celzijev stupanj na Jadranu i u unutrašnjosti Istre i Dalmacije. Lopad 18, Gruž, Mokošica 19, Gorica 18, Župa Dubrovačko 19, Gruda 18, Cavtat 19, Korčula, Trsteno 18, Mljet 16, Lastovo, Ploče 18, Ston 19, Temetković 18 Celzijevih stupnjeva. Sutra umjereno i pretežno oblačno. Na Jadranu će mjestimica kiša biti češća popodne i osobito navečer, kada lokalno pljuskovi mogu biti izraženi. Na sjevernom Jadranu i u sjevernoj Dalmaciji puhat će umjereno i jaka bura, a drugdje istočnjak i jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka između 10 i 15, a najviša dnevna između 15 i 20 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti razmjerno nepovoljne na području cijele zemlje. Vjetar može pojačavati osjet hladnoće, zbog čega se upozorava na adekvatnu zaštitu. Tegobe koje su bile prisutne kod meteoropata i kroničnih bolesnika prethodnih dana bit će nešto slabijeg intenziteta.
Bilo je to sve u još jednim vijestima. Uskoro nam u emisiju na dnevnoj bazi dolaze gošće Paola Dražić-Zekić i Sanja Dražić s kojima razgovaramo o djeci, glazbi kao terapiji, ali i o mogućim dječjim nastupima u vrijeme blagdana. Svakako ostanite uz program Libertas televizije.